Plavi Ceker je projekat koji je nastao na inicijativu gradonačelnika grada Zagreba, koji bi objedinio najbolje poljoprivredne proizvode, to jest proizvode hrane sa područja cijele Republike Hrvatske i na kraju završio na zagrebačkom stolu. Ono što je ured činio sve vrijeme i onaj pravilnik koji je potpisan od strane gradonačelnika na koji način se dobije markica Plavi Ceker je bitna, da stvarno najbolje je ono što se može certificirati, prolazi kroz faze certifikacije u javnom zavodu Andrije Štampara, na PBF-u, fakultetu također, i mislim da je to budućnost gdje najbolji proizvodi ostvaruju i bolju cijenu. Želimo da ljudi prepoznaju kvalitetu, znači radi se o bućinom ulju, mi smo proizvođači bućinog ulja i proizvoda od bućinih sjemenki i to je vrlo važno. Želimo da ljudi tim putem upoznaju kvalitetu naših domaćih proizvoda. Primio sam se ekološke proizvodnje voća, tako da aronija mi je dominantna, ali imam jabuka, krušaka, marelica i počeo sam raditi normalno sokove u vlastitoj proizvodnji, ali i voćna vina. Raduje me što sam ušao u nagradu Plavi Ceker, jer za kvalitetu sam dobil kupinovog vina, 7 zlatnih i 1 brončanu medalju. Bavimo se proizvodnjom kupina, imamo kupinovo vino, džem i sirupe. Za mene znači svako priznanje da sam uspješan u svojim proizvodima i svojem radu. Ja mislim da ovo rijetko koji dobiva, ne može svak možda ni dobiti, ja ne znam, nisam toliko upućen, ali vidim da je ovo nešto malo ozbiljno, ovo nije neka igra. Ali evo, vidit ćemo do kraja, svaka ova pohvala je dobra, bez daljnjega. I u krajnjem slučaju prodaje, vjerojatno kako čujem da će biti trgovina na Dolcu, da se otvori, pa ajme majko, kud bolje i kud bolje. Drago nam je da je naš proizvod prepoznat kao domaći, znači da će ga ljudi iz Zagreba više cijeniti i nadamo se da će još poznatiji postati u Zagrebu. Imamo 2 trgovine u Vlaškoj i Vukovarskoj već par godina i već smo prepoznati, ali ovo će biti još bolje. Plavi Ceker je jedna od odličnih promotivnih djelatnosti gdje će vjerojatno naše proizvode se dobro predstaviti u gradu Zagrebu i onako ih prodajemo u gradu Zagrebu. Mi imamo jedno prodajno mjesto u Dolcu, u Tržnici, i to će nam biti promotivno jako dobro. I na sajmovima izlažemo se, promoviramo prodaju, a ovo će nam biti samo nešto više za promociju. Veliko ajmo reći hvala, jer postigli smo puno toga, a sve što radimo bazira se zapravo na organskoj proizvodnji, da je sve prirodno, da ni vrećice koje radimo da su papirnate, da nisu plastične, pa evo, ovo je velika pohvala za rad. Naše gospodarstvo u Hrvatskoj su većinom mala i srednja. Da bi opstali, oni moraju biti najbolji. Dakle, moraju imati izvrsnu kvalitetu, moraju imati izvrsnost u senzorici i to moramo mi reći potrošaču. Upravo je to zadatak koji je pred nama i na kojem moramo još puno raditi. Znači, ovo je prvi korak, mi smo podijelili danas certifikate, ali sad moramo svakom prilikom reći našim sugrađanima, ovo je domaći proizvod, ovo je kvalitetan proizvod, ovo je proizvod koji je provjeren. Evo. Time ćemo pomoći proizvođaču da plasira svoju robu, da njegova roba bude tražena, da postigne veću cijenu. Jer jedino izvrsnošću i većom cijenom oni mogu opstati na tržištu. Evo, to je smisao ovog projekta. Vama i vašim obiteljima, žuljevitim rukama i vijugama vašim klikeru i upornosti vašoj volji, kapa do poda i želim vam puno uspjeha da prežive vaše obitelji. Jer tu nema ekstra profita, ni velike zarade, nego puno strasti, pozitivne ljubavi, truda, odricanja, jer ja sam do 19 godina radio neke slične stvari i znam kaj to je. To je borba za kruh sa 7 kora. I molim vas da ovo smatrate kao malim jednom gestom, priznanjem za ono sve što delate, radite, mučite se i probate preživjeti.
kolan od srca i živjeli.